Evo Marene, prije svega čestitke na pobjedi, sadržajna dobra utakmica, vrijeme je bilo malo nezgodno, jaka bura, ali na kraju ste odnijeli sva 3 boda. Kakvi su Je, tvoji dojmovi? stvarno, izrazito teška utakmica, rijetko je kada se nakon gubitka u prvom poluvremenu 2-1 protiv Bure vratiš drugo poluvreme, zabiješ 3 gola, ali to je jedino čestitka ovim svim dečkima koji su stvarno dali maksimum. Nije bilo lako, bile su ove izmjene na klupama, došao je novi trener, nije nas toliko ni upoznao, ali stvarno nas je uspio motivirati trener Škerjanc. Hrabro smo ušli, ekipno jako dobro i evo, vratila nam se volja, želja. Nakon gubitka od 2-1 nismo odustali, trener je napravio neke izmjene, vidilo se da je to bilo možda malo i drugo poluvreme življe i evo, vrati se, lopta je okrugla i lopta uvijek pamti. Znači, sreća se vraća, sreća prati hrabre, mi smo danas bili hrabri i unatoč teškoj situaciji stisli zube i okrenuli, tako reći, nemogući rezultat. Evo, čestitam još jednom i treneru novome na pobjedi. Lijepo je startat s pobjedom i svim igračima koji su stvarno pokazali koji uvijek karakter. Evo, hvala i sretno nastavku. Hvala lijepa.